Ovaj zabavni park najveća investicija u industriji zabave u zemlji. Uloženo je oko 13 milijuna eura, a planovi tu nestaju. U 5 godina investitor planira uložiti više od 20 milijuna eura. Prostire se na 50.000 četvornih metara. Broj gradova koji su u okruženju, zatim broj turista koji posjećuju ove 4 okolne županije, daju taj jedan broj od nekih 6 milijuna ljudi koji gravitira prema ovom području. Zato smo se odlučili da napravimo park koji će u budućnosti primati do 300.000 ljudi, a naravno kad dođemo do te brojke da ćemo park i povećavati. Atrakcije poput roller coastera i tajfuna koji simulira lansiranje astronauta u svemir uskoro će posjetiteljima parka pružati pravi adrenalinski užitak. U parku je 25 atrakcija. Od ovih najmanjih za mlade, za djecu, koji se nalaze u dijelu parka koji je Divlji zapad. Zatim imamo obiteljske atrakcije koje su u ovom gusarskom gradu i naravno tu su adrenalinske atrakcije za ove najhrabrije. Na jednoj od takvih atrakcija smo i mi sada. Nalazimo se na Adria Aju. Posjetitelji će moći uživati i u drugim sadržajima. On će biti nešto manje po površini, biti će lijepo uređen, biti će bajkovit, ali na kraj krajeva nisu park samo vožnje, nije bitno samo park kolika je površina. Znači park je jedna priča koja traje 6 mjeseci u sezoni i koju treba pričati iz dana u dan. Znači tu će se događati razne manifestacije, festivali, nastupi, artisti, mađioničari itd. Znači čovjek kad dođe u park, onda mora doći u jedan drugi svijet. Prednost mu je i blizina drugih turističkih destinacija na obali, pa je idealna lokacija za jednodnevne izlete. Već je sada mnogo upita turističkih agencija. Plan je da kada turistima dosadi sunce i more, ali i izvan sezone, ovakva vrsta zabave nudi jednu drugačiju turističku priču. Smatramo da je ulaganje u turizam nešto što se u Hrvatskoj isplati, nešto što u Hrvatskoj ima budućnost, kao što ima i hrvatski turizam budućnost, kao što ima i ova država koja je praktički usko vezana na turizam, zato smatram da će ovaj park pozitivno poslovati i ne samo to, nego da će se i kroz godine razvijati, pa da onda ćemo možda kroz 15-20 godina reći da smo isti koji Gardaland. Očekivanja su velika i u Biogradu. Donosi produljenje turističke sezone, ono na čemu već radimo dugo godina, a zajedno s time ćemo dobiti i obiteljski turizam koji nam evo već godinama raste i svaku godinu traži nešto novo, a to je ono što ćemo pružiti ovu godinu, to je zabavni centar u Biogradu. Zbog velikog zanimanja zabavni park vrata otvara već 15. srpnja, a prvih 10 dana radit će s manjim kapacitetom i uz niže cijene ulaznica.